Mile Bogović je razotkrio krive prijevode originalnih spisa i krivo citiranje arhive, gdje se ubacuje u oba slučaja riječi Srbin, srpski i slično. Marko Jačov je krenuo u Vatikan, da parafraziramo naslov njegove knjige, u balkansku misiju u Vatikan. Na ovoj slici vidimo izvorni tekst i ubacivanje riječi srpski, Srba i slično. To je ovaj dio gdje se krivo prevodi original. Brojevi ispred označavaju brojeve spisa. Na ovoj slici vidimo gdje je Jačov krivo citirao tekst originala u koji je jednostavno dodao riječi srpski. Sve su ovo samo neki primjeri te se ovako u oba slučaja, dakle, s krivim prijevodima i s pogrešnim citiranjem originala može ići u nedogled. Ovakvu praksu Marko Jačov nije stvorio, nego ju nastavlja. Prethodnici su mu Aleksa Rivić, Nikodim Milaš, Jovan Radonić, da spomenemo samo neke. Niti jedan od njih nije razjasnio na temelju čega sebi dopušta takve prijevode i pretvorbe, pa to ne čini ni Jačov. Osim ova dva tipa pogreški postoji i treći. Naime, riječ Servijani on prevodi kao da je riječ o Srbima kao narodu ili naciji, međutim taj pojam se općenito koristio za pravoslavce. Naprimjer, gdje je bilo jasno da se radi o Bugarima, koji su Servijani po vjeri. Naprimjer, ruskog cara se u jednom slučaju zove Srbinom, a katoličkog Šokcem, gdje ni Šokac ni Srbin u tom kontekstu nisu narodne odrednice nego vjerske. U usporedbi s time, riječ Hrvat nikada nije značila vjersku odrednicu. Etimološki gledano riječ svas je označavala i roba. Tako je u jednom slučaju Hrvat Ljutiša završio kao Srbas. Jedan od naših 7 Hrvata, Ljutiša, već je 2 mjeseca zaposlen na imanjima splitskog velikaša Petra Crnog, koji je u zaleđu Splita držao velike zemljišne posjede. Ja često da mu pokrijem nekaga djela, mjesec skupo s njegovim gledom. Živi ja Ljutiša! Ljutiša ne radi za plaću. On je odnedavno Petrov servus, odnosno rob. U težak položaj došao je pozajmivši 2 dukata od Petra Crnog, ali kad je došlo vrijeme da vrati novac, nije ga imao. Stoga je bio prisiljen dug otplatiti ropskim radom, što je u to vrijeme bio uobičajen način zamjenske naknade. Četvrti tip pogreške je njegovo potpuno zanemarivanje višeznačnosti riječi Vlah, o kojemu postoji ogromna literatura, u povijesnim priručnicima, enciklopedijama i stručnoj literaturi. Jačov sam piše zbog čega je išao u Vatikan, pa citirajmo, rad na ovoj knjizi bio je sastavni dio mojih obaveza kao naučnog saradnika Istorijskog instituta u Beogradu, na projektu Istorija srpskog naroda pod tuđinskom vlašću od 16. do 18. veka, i piše, svoja naučna istraživanja u arhivu Kongregacije za propagandu vere vršio sam pod neposrednim nadzorom akademika Radovana Samardžića, koji me je i osposobio za ovu vrstu posla. Nije imao materijalnu podršku samo srbijanskih institucija, nego i Vatikana. Pa se u tom kontekstu Jačov zahvalio profesoru doktoru Pieru Dupreji, sekretaru Katoličkog komiteta za suradnju i sekretarijata za jedinstvo kršćana. Ali ono što sam tada primijetio kod tih stranaca, jer tu su dolazili profesori, stručnjaci iz europskih zemalja sa raznih sveučilišta, a također i teolozi i biskupi, jer stranci ne dakle samo naši. Oni, kada se govori o odnosu pravoslavaca i katolika, oni misle da se mi tu nekako sukobljujemo zbog njihovog pravoslava. A oni samo zbog našega katolištva, a tu nema nikakvih veza, a to se pokazalo i po tome što oni nam nisu kao subesjednike slali one teologe, stručnjake u teologiji, nego one koji su poznavali Jasenovac, jer nisu ga poznavali onako kako jesu. Pa bili su čak i nevjerici. Bili smo jednom sa onim memorijalnim domaćima, što već je ovdje rečeno, jer dakle oni su u razgovoru nije se moglo uopće primijetiti da oni vjeruju i u Boga i u Oca i Sina, nikako, ništa, to je njima ni važno. Ali što se tiče ovoga, obrane srpstva, jer i tu su oni sve arsenali
izvlačili. Dakle, nije to bio sukob između vjere koju ispovjedaju katolici i između vjere koju ispovjedaju pravoslavci. Treba biti na jasno. Kad je došao patrijarh Irinej u Dalmaciju, jer je on išao posjetiti srpske zemlje, srpske krajeve. I to treba se pripojiti, jer sada nije, ali treba pripremiti. Pokušali smo ratnu opciju, nije uspjela, sad imamo jednu drugu opciju, memorandum 2, pa ćemo to raditi na taj način. Dakle, to je ta svijest. Nije to grešna želja da oni brane svoj narod, svoju državu. Ali ne smije nikada jedna duhovna institucija kao što je crkva suobličiti se sa državnim političkim ciljevima koji prihvaćaju i nasilje i laž i sve drugo. A u tome zapravo je bit ovoga problema koji ja ovdje obrađujem. Što crkva zapravo slijedi one političke programe srpske države.